U ovom tutorialu ćemo vidjeti kako primjenom Moorovog kruga napona možemo izvršiti analizu napona u nekoj tački. Obično, tačku u kojoj vršimo analizu napona predstavljamo u vidu elementarnog kvadra, pri čemu strance tog kvadra predstavljaju u stvari ravni u kojima vršimo analizu napona. Pošto ćemo se mi ovdje ograničiti na ravansko stanje napona u tački, usvajamo pretpostavku da u pravcu ose Z ne djeluju nikakvi naponi, samim tim dovoljno je da ovaj kvadrat posmatramo u 2D prikazu kada ćemo ga vidjeti u obliku kvadrata i čije strance predstavljaju odgovarajuće ravni na elementarnom kvadru u kojima ćemo vršiti analizu napona, tj. U kojima će se javljati neki naponi. Tako ova ovdje stranca na ovom kvadratu predstavlja u stvari ravan x na elementarnom kvadru i to je ova ovdje ravan, dok ova ovdje stranca predstavlja u horizontalnu ravan, to je ravan y na elementarnom kvadru. Čisto da znate odakle ova 2D skice i zašto uporno govorimo elementarni kvadar, a u stvari gledamo kvadrat, posmatramo kvadrat. Isto tako znamo da kako mijenjamo orijentaciju ovog našeg koordinatnog sistema, što je i suština analize napona u nekoj tački, tako nam se mijenjaju naponi. I ovdje imamo prikazane formule koje nam mogu, koje izražavaju napone, normalne napone i napone smicanja u proizvoljnim ravnima koje zaklapaju određeni ugao fi u odnosu na naš referentni koordinatni sistem. Posebno nam je od interesa da pronađemo ekstremne vrijednosti napona, to jest da nađemo ravni u kojima se javljaju maksimalna i minimalna vrijednost normalnih napona i maksimalne napone smicanja. Takve ravni su određene pravcima koje označavamo sa 1 i 2 i te pravce nazivamo glavni pravci, a napone koje se javljaju u tim ravnima nazivamo glavni napon jer su oni mjerodavni. I ovdje su prikazane formule preko kojih izračunavamo glavne napone, maksimalni i minimalni, maksimalni napon smicanja koji se javlja u tački i ugao koji definiše pravac glavnih napona u odnosu na referentne ose x i y. Pa ćemo sada pristupiti konstrukciji Moorovog kruga napona za ovaj ovdje elementarni kvadar. Ovaj elementarni kvadar sam proizvoljno nacrtao i usvojio sam da na njemu djeluju naponi zatezanja sigma x i sigma y. Inače, da, to je isto bitno da naglasim, znači konvencija za normalne napone jeste da su oni pozitivni kada zatežu elementarni kvadar, a negativni kada ga pritišću. Tako da je ovaj ovdje elementarni kvadar u ravnima x i y izložen normalnim naponima zatezanja. Napon smicanja koriste konvenciju da kada teže da obrnu ovaj elementarni kvadar u smjeru kazaljke na satu, onda su pozitivni. Tako je tom logikom napon smicanja u ravni x pozitivan, dok, znači tau x y je pozitivno, dok je tau y x napon smicanja koji djeluje u y ravni po toj konvenciji negativan. Dobro, sada ću prvi korak kada crtamo Moorov krug napona jeste u stvari da nacrtam koordinatni sistem u kojeg ću ga predstaviti. Horizontalna osa u tom koordinatnom sistemu u stvari predstavlja napone sigma, ove, to jest normalne napone za pritiska ili zateza. Znači, normalni naponi su naponi koji djeluju upravno na ravan, a naponi smicanja su znači projekcija tih rezultantnih napona koji djeluju u nekoj ravni, koji djeluju, znači projekcija paralelna ravni u kojoj djeluju naponi. I dobro, kao što rekao, znači horizontalna osa predstavlja normalne napone, a vertikalna osa ili ordinata predstavlja napone smicanja. Prvi korak jeste da posmatramo jednu od ove dve ravni koje su nam posebno interesantne, to jest ove dve referentne ravni, i recimo da prvo posmatram ravan x na ovom elementarnom kvadru i gledam koji u stvari napon djeluju u toj ravni.
i ucrtavam ih na u ovaj koordinatni sistem, to jest na osama odgovarajućim, pa ćemo pretpostaviti da je sigma x negdje ovdje na osi, znači ovo su proizvoljne vrijednosti, ovo je univerzalan pristup koji onda možemo primijeniti na konkretne brojne vrijednosti za napone. Pa ćemo pretpostaviti znači, da je sigma x ovdje negdje, a sigma, ne sigma y, nego tau xy, to je znači smičujući napon koji djeluje u ravni x, pretpostavit ćemo da je ovdje. Znači on je pozitivan pa ga crtam iznad sigma ose, znači u pozitivnom dijelu tau ose. Dakle, ovdje je tau xy, pa ću sada povući ove dvije pomoćne linije da mogu odrediti tačku. I u tačku ću obilježiti sa x, jer mi ona predstavlja stanje napona u ravni x i njene koordinate su sigma x i tau xy. Isto to ću sada uraditi za ravan y, znači posmatram, to ću onda uraditi nekom drugom bojom. Posmatram dakle ovu ravan y na elementarnom kvadru i napone koji u njoj djeluju. Tako imam normalan napon za tezanja sigma y, pretpostavit ću da je on manji od sigma x, da se nalazi negdje ovdje na osi, pa je to sigma y, a tau yx koje djeluje u ravni y je negativno i ima istu vrijednost kao tau xy. To zaključujemo iz uslova da je suma svih momenata koje djeluju na ovaj elementarni kvadar jednaka nuli. Samim tim, ako je znači tau xy pozitivno i ima jednu vrijednost, tau yx mora biti negativno i imati istu tu vrijednost da bi ovaj elementarni kvadrat bio u stanju ravnoteže. Dakle, jednostavno ovu ovdje veličinu nanosim na negativni dio tau ose, pa je to otprilike ovdje negdje, možda malo manje. Ne znam, sad je bitno da budem što precizniji, recimo da je to ovdje negdje. Tau yx, što je u stvari jednako minus tau xy. I opet ću povući ove dvije pomoćne linije i označiti tačku y u ovom koordinatnom sistemu. Dakle, ovo će biti tačka y koja mi predstavlja stanje napona u ravni y i njene koordinate su sigma y i tau yx. Sada, kada imam određene dvije tačke koje pripadaju tom morovom krugu napona, isto tako znam da odstojanje između te dvije tačke predstavlja u stvari prečnik tog morovog kruga napona, jer su u stvari x, tačke x i y predstavljaju stanje napona u dve ortogonalne ravni, što znači da se one nalaze na suprotnim stranama morovog kruga i da njihova udaljenost u stvari predstavlja prečnik morovog kruga. Isto tako znamo da se centar morovog kruga napona mora nalaziti na sigma osi, tako da potrebno je još da povučem liniju između ove dvije tačke i da odredim položaj centra pa da mogu da nacrtam krug. Pa ću to sada i uraditi. Znači, povlačim pravu liniju i spajam tačke x i y. I mjesto gdje je ta linija sječe sigma osu predstavlja u stvari centar morovog kruga napona. Odmah vidim sa slike da centar C ima koordinate, znači on se nalazi na sredini između napona, normalnih napona sigma x i sigma y, pa je njegova koordinata na sigma osu stvar srednja vrijednost ta dva napona, a to je sigma x plus sigma y, pa sve kroz 2, a koordinata na tau osi je 0, pa su to koordinate tačke C. Sada mogu nacrtati konačno morov krug napona. Postavljam ovu centar. Sad očigledno nisam dovoljno precizno ucrtao ovaj tau napon. Sa druge strane, nisu mi te vrijednosti jednake, tako da mi se sad ovdje centar ne poklapa baš sa tačkom C. Ali u svakom slučaju ovo je dovoljno precizno za svrhu naše skice,
tako da ću se praviti da je sve to ok i nacrtaću morokrug napona. Sad kad imam morokrug napona, mogu sve ostale vrijednosti očitati sa njega. Znači konkretno interesuju me glavni naponi. Naponi su predstavljani tačkama koje pripadaju morovom krugu i odmah vidim da se normalni, maksimalni normalni naponi javljaju u ovoj tački i u ovoj tački. Znači te dve tačke predstavljaju ekstremne vrijednosti, to jest glavne napone. Ovu tačku ću označiti sa 1 jer je to prvi glavni pravac. Kao što sam ovdje označio, ovo su x, to jest pravac, to jest ravan koja je definisana pravcem x sa tačkom x. Ova tačka je znači tačka 1 i u njoj djeluje maksimalan glavni napon sigma 1, dok u ovoj drugoj tački koji ću označiti sa 2 djeluje minimalan normalan napon sigma 2. Sad vrlo lako sa skice mogu odrediti njihove vrijednosti. Ako usvojim da mi je ovo, znači ovo je poluprečnik tog kruga i vidim odmah da mi u stvari maksimalna vrijednost tau napona, da je maksimalna vrijednost smičućeg napona u toj tački u stvari jednaka poluprečniku morovog kruga napona. To je znači ova vrijednost ovdje. I to je tau maksimalno. I tau maksimalno, kao što rekoh, je u stvari jednako poluprečniku. Tau maksimalno je jednako R, a poluprečnik možemo odrediti sa ove skice, jednostavno posmatrajući ovaj ovdje pravougaoni trougao, jer pošto su nam poznate koordinate ove tri tačke, samim tim poznate su nam i dužina kateta ovog trougla, pa iz Pitagorine teoreme možemo izraziti čemu je jednako r. To će biti korijen iz. Ovo ovdje kateta ima dužinu jednaku polovini razlike između napona sigma x i sigma y, pa je to u stvari sigma x minus sigma y, to je znači ova ovdje ukupna dužina, i to podijeljeno sa 2. To je onda ova ovdje kateta. Pišem sigma x minus sigma y kroz 2, sve na kvadrat, to je prva kateta. A druga kateta ima dužinu jednaku veličini smičućeg napona u ravni x, i to je tau xy. Pa pišem plus tau xy na kvadrat. I to je znači vrijednost poluprečnika morovog kruga napona. Sada isto tako mogu sa skice da odredim kolike su mi veličine sigma 1 i sigma 2. Vidim da sigma 1 dobijam kada na sigma koordinatu, to jest na sigma vrijednost u tački C, dodam vrijednost, to jest dužinu poluprečnika R, pa pišem u stvari, zaključujem da je sigma 1 jednako C plus R, što je jednako sigma koordinata tačke C je sigma x plus sigma y kroz 2, to je znači srednja vrijednost ova dva napona. Sigma x plus sigma y kroz 2 plus i vrijednost ovog ovdje poluprečnika koju smo gore izrazili, pa jednostavno prepišemo ovaj ovdje izraz. Korijen iz sigma x minus sigma y kroz 2 sve na kvadrat i plus tau x y na kvadrat. Analogno postupam i za minimalan normalan napon, pa dobijam da je sigma 2 jednako c minus r. Znači od ove ovdje tačke oduzmam vrijednost poluprečnika kruga i dobijam da je to sigma x plus sigma y kroz 2 minus, pa ovo sve isto, sigma x minus sigma y kroz 2 sve na kvadrat plus tau x y na kvadrat. I to su mi vrijednosti glavnih napona. Ono što me još interesuje jeste orijentacija glavnih pravaca u ovom, na ovom mom elementarnom kvadru.
Glavne pravce određujem isto iz, znači orijentaciju glavnih pravaca određujem isto iz Murovog kruga napona, iz činjenice da je ugao koji zaklapa, koje definišu tačka x, c i tačka 1, u stvari dvostruki ugao od stvarnog ugla koji zaklapa osa x u odnosu na osu 1. Pa je ovo u stvari ugao 2 fi, ako smo usvojili da je ugao fi ugao između ose x i ose i glavnog pravca 1, na Murovom krugu napona će ovdje biti prikazana dvostruka vrijednost ovog ugla. Pa jednostavno izračunamo isto sa Murovog kruga kolika je ta vrijednost. To najjednostavnije možemo uraditi tako što izrazimo čemu je jednak tangens ovog ugla, pa je tangens 2 fi jednako odnosu naspremne i nalegle katete ovog ovdje trougla. Pa dobijamo da je to tau xy kroz ova ovdje kateta je, kao što smo rekli, polovina razlike između sigma x i sigma y, pa je to sigma x minus sigma y kroz 2. Pa ovu dvojku možemo prebaciti gore i dobijamo formulu koju sam naveo na početku. Sam ugao onda možemo dobiti tako što ćemo pronaći arkus tangens ovog ovdje izraza i to podijeliti sa 2, pa je samo fi jednako jedna polovina arkus tangens od ove ovdje vrijednosti. To je 2 tau xy kroz sigma x minus sigma y. I sada još ono što je bitno, što je meni recimo predstavljalo probleme kada sam gledao ove formule, nisam znao u kom smjeru da nanesem ugao fi pa da dobijem te glavne pravce. I to me uvijek zbunjivalo i imao sam mnogo problema s tim, ali sad onda kada sam savladao Murov krug napona, vidio sam koliko je to u stvari jednostavno. Evo sad, znači, da bismo odredili orijentaciju glavnog pravca 1 u odnosu na osu x, jednostavno posmatramo kako se moramo kretati po Murovom krugu napona iz tačke x da bismo došli u tačku 1. I vidimo da se moramo kretati u smjeru kazaljke na satu. Upravo taj, u tom smjeru moramo obrnuti osu x za vrijednost ugla fi da bi se poklopila sa glavnim pravcem 1. To znači da će se glavni pravac nalaziti, opa, htio sam povući pravu liniju, ovo će nam biti otprilike smjer, to jest pravac 1. I ovaj pravac zaklapa sa osom x ugao fi. I to je otprilike polovina ovog ovdje ugla, samo što ja sad ovo nisam baš najpreciznije crtao, ali znači ovdje je 2 fi, a ovdje je polovina tog ugla fi. A pravac 2 dobijamo jednostavno upravno na pravac 1. Ponovo hoću da povučem pravu liniju. To je to. I znači ovdje je pravo ugao. Ovo je pravac 2, a ovo ovdje je također ugao fi. Prvo malo urednije. Ovim smo praktično riješili stanje napona u ovoj tački. Odredili smo glavne pravce i izveli smo izraze za vrijednosti glavnih normalnih napona i za maksimalni napon smicanja u ovoj tački. Kao što vidimo, Murov krug napona je skroz intuitivan i jednostavan za korištenje i mnogo je manja vjerovatnoća da ćete napraviti grešku kada vršite analizu napona primjenom Murovog kruga napona nego kada jednostavno uvrštavate vrijednosti u ove ovdje formule. I to je ogromno olakšanje jer u suštini imamo vrlo jednostavnu vizuelnu reprezentaciju stanja napona u tački. I odmah možemo vidjeti sa Murovog kruga napona za odgovarajući elementarni kvadrat kako će se ponašati naponi u odnosu na orijentaciju osa koje
zaklapaju neki ugao u odnosu na osi x i y. I odmah vidimo recimo kako okrećemo, kako rotiramo koordinatni sistem, kako orijentišemo ove naše ravne u elementarnom kvadru u smjeru kazaljke na satu, tako će nam normalni naponi rasti u toj ravni sve do ove ovdje tačke, kada se poklapa sa glavnim pravcem 1 i tu će dostignuti maksimalnu vrijednost. Nakon toga će početi da opadaju i to narednih 90 stepeni. Znači, kako okrećemo ovdje koordinatni sistem, koliko ovdje okrenemo za neki ugao, toliko ovdje na morovom krugu okrenemo osu za duplo toliki ugao. Znači da kada ovdje okrenem, zarotiram koordinatni sistem za 90 stepeni, to stanje odgovara na morovom krugu kada zarotiram osu x za 180 stepeni. Pa je to ova ovdje tačka y, a isto tako vidim da kada zarotiram za 90 stepeni ovaj koordinatni sistem u toj ravni koja je upravna na pravac 2, javit će se minimalan napon i nakon toga će normalan napon ponovo početi da raste. Dok isto tako vidim da će se maksimalna vrijednost smičućeg napona javiti u nekoj ravni koja zaklapa duplo manji ugao od ovog ovdje, i to kada znači to će biti maksimalna pozitivna vrijednost smičućeg napona i nju i taj pravac, to jest tu ravnu koja će se javiti maksimalni napon smicanja, dobijam kada osu x zarotiram za polovinu ovog ovdje ugla, ako ga recimo označimo sa 2 alfa. Kada osu x zarotiram u smjeru suprotnom od kazaljke na satu za ugao alfa, dobit ću pravac koji mi definiše ravan u kojoj će se javiti maksimalne vrijednosti smičućih napona. A ostale formule koje su ovdje prikazane, to jest izraze za transformaciju napona u nekoj proizvoljnoj ravni, ćemo izvesti u narednom tutorialu. Vidjet ću da odradim još jedan konkretan brojni primjer, znači elementarni kvadrat na kom su zadane konkretne brojne vrijednosti napona. To je to, pa se vidimo u narednom tutorialu.